Predsjednik HBK, zadarski nadbiskup Želimir Puljić, na kraju protekle godine komentirao je provedbu ugovora između Vatikana i Republike Hrvatske, te teze da ugovore treba revidirati. Oni koji se bore protiv ugovora zapravo ne znaju protiv čega se bore. Oni bi vjerojatno htjeli ili da crkva bude nečija sluškinja ili da je ne bude. Mislim da su ugovori dobri za državu te vrlo prikladni za crkvu koja je slobodna u slobodnoj državi. Slobodna znači u svome naučavanju, u svojim načelima i to i ugovori omogućuju. Oni nisu privilegija, već pravno formuliranje stanja u kojem država priznaje u svom društvu jednu instituciju i daje joj određena prava. Hrvatski model prenesen je uspješno i u mnoge druge zemlje, a na njemu su iznikli i ugovori između Republike Hrvatske i manjinskih vjerskih zajednica. Poručuje nadbiskup Puljić, koji poziva državne institucije na dijalog oko provedbe ugovora komentirajući 20 godina od uvođenja vjeronauka u škole. Monsignor Puljić je izrazio zadovoljstvo pomacima koji su se dogodili na tom području u ovih 20 godina. Vjeronauk odgaja za moralne kvalitete, potiče da ljudi budu bolji. Iako mnogima on smeta u školskim klupama, on će ondje i ostati sve dok ga roditelji budu birali za svoju djecu, poručio je predsjednik